Mislim da je ova kulminacija koja se u ovom trenutku događa vezana uz afričku svinjsku kugu, a reflektira se, zapravo manifestira se u prosvjedima, zapravo samo kulminacija jedne ogorčenosti svega onoga što se radi hrvatskoj poljoprivredi sve ove godine i posebno ogorčenosti na sve ono što je Vlada Republike Hrvatske i Ministarstvo poljoprivrede trebalo napraviti odmah u trenutku izbijanja afričke svinjske kuge, a nije. Da je napravilo sve ono što je trebalo napraviti, mi danas ne bismo imali ovakve štete po Slavonce, po slavonske seljake, po svinjogojice i ovakvu katastrofu koja očito nekima odgovara, vjerujem da su to uvoznički lobiji, mi znamo da je vlada HDZ-a vrlo sklona pogodovati krupnom kapitalu na štetu građana koji žele živjeti od svog rada, a Slavonci žele živjeti od svojih četiri ruku i njima su te svinje koje su uzgajali jedino što su imali. I pitanje je jesu li svinje u tolikom broju trebale biti pogubljene, usmrćene, da bi na tome opet zaradio netko tko je blizak HDZ. O tome se ovdje radi. Između ostalog i o tome se ovdje radi. To ne znači da opravdavam stavove nekih koji u tim prosvjedima sudjeluju. To ne znači to. Ali razumijem njihovu ogorčenost i potpuno su u pravu. I kamo sreće da do ovih prosvjeda nikada nije došlo i da smo ih izbjegli, a mogli smo da je država odgovorno radila svoj posao i da nije pogodovala uvozničkim lobijima, nego da je nastojala zaštititi slavonsko svinogojstvo od daljih katastrofalnih posljedica afričke svinjske kuge i zaštiti što je moguće više hrvatskog proizvodnje.